Dobar dan. Pozabavit ćemo se danas postupcima prijave u drugi predmet unutar svoje GEDMODA, znači unutar svoje škole. Koraci su u stvari vrlo jednostavni. Najprije se morate prijaviti u svoje EDMODO. Svaki učenik ima samo jedan EDMODO account ili račun. Kad ste se prijavili EDMODO, vidite sve predmete u kojima ste ili klase su u kojima ste vi aktivni i gdje surađujete s predmetnim učiteljima. Nakon toga ćete obaviti postupak opisan u ovom videu, znači odgledat ćemo ovaj video. Nakon ovog postupka, koji se svodi na to da se prijavite, pričekate potvrdu učitelja predmeta kojim se prijavljujete i kad dobijete poruku o tome kako vas je učitelj prihvatio, onda ste član novog predmeta unutar svog rada u EDMODU. Osim toga, samo ukratko još napomena o tome da svaki predmet može imati podgrupe. Podgrupe su sastavljene iz dijela tog razrednog odjela, učenika tog razrednog odjela i obično služe za ostvarivanje nekih aktivnosti kao što su projekti, timski rad i sl. Znači, svi učenici jednog predmeta za koji ste se prijavili su vidljivi u općim obavijestima, ali ispod u lijevom dijelu imate još i popis podgrupa u koje vas je učitelj prijavio. Znači, dok on to ne napravi, vi ne možete vidjeti podgrupe. Krenimo s radom. Ovdje vidimo jednog fiktivnog učenika, zove se Marino Glavan. On je aktivan u određenim predmetima i želio bi se prijaviti u novi predmet. Znači, ima dva načina, mi ćemo iskoristiti ovaj gdje piše tri točkice, kliknite na tri točkice kraj My Classes i izaberite Join a Class. Znači, kad ste izabrali Join a Class, dobili ste upisni redak u koji upisujete kod koji vam je poslao ili koji je odredio učitelj za rad unutar tog predmeta. Kad ste upisali kod, pritisnite Join. Nakon toga ćete dobiti poruku o tome kako vas učitelj mora prihvatiti i mora odobriti ulazak u taj njegov predmet koji predaje u školi. Naime, jedan učitelj naravno predaje u više raznih odjela škole. Kliknite na dan i pričekajte da vas učitelj odobri. Kako izgleda to odobravanje sa strane učitelja ćemo ukratko pokazati. Dakle, učitelj ima predmet u kojima on predaje i u svojem dijelu obavijesti je dobio zahtjev od Marina da se priključi razrednom odjelu, to jest predmetu razrednog odjela. On samo prihvaća i to je sva njegova uloga u ovom postupku. A Marino bi trebao dobiti obavijest o tome je li prihvaćen u taj predmet svog razrednog odjela. Kad Marino klikne na zvončić, imamo poruku da je učitelj prihvatio njega u rad informatike 5D razreda. Najbolje je odmah kliknuti na tu poruku kako bi Marino odmah ušao u taj predmet razrednog odjela, jer se zna dogoditi da u ovom dijelu Classes još nije vidljivo. Dakle, kliknimo na poruku odobravanja i mi ćemo, to jest Marino ulazi u 5D. Sada se njegovo članstvo vidi u 5D i ovdje su small groups ili podgrupe o kojima sam pričao što ćemo obraditi narednim videom. Nadam se da vam je sve bilo jasno i nadam se kako ćemo uspješno surađivati u radu predmeta kojem ja predajem. Hvala na pažnji.